Međimurje nema ni jednu međunarodnu željezničku liniju, a i postojeće brze prema Zagrebu se namjeravaju ukinuti, pa samim time ono postaje slijepo crijevo javnog željezničkog prijevoza u Hrvatskoj. Naglasili su to na konferenciji za novinare članovi županijske podružnice Hrvatskih laburista Stranke rada. Kako se dalje moglo čuti, nekad je primjerice postojala i direktna linija Čakovec-Osijek kojom su putovali uglavnom sve brojniji međimurski studenti, no i ona je u ime racionalizacije ukinuta. Sada pak studenti do Osijeka putuju linijom Čakovec-Varaždin gdje presjedaju za Koprivnicu i tek nakon 5 sati stižu na odredište. Stoga traže, umjesto da se ukidaju postojeće linije, da se vrate one koje su nekad postojale. Jer apsurd je da u Međimurju imamo 4 željeznička pravca, dakle za Varaždin, za Sloveniju preko Dunjkovca, odnosno u smjeru Ormoža, a preko njega lovimo liniju za Maribor, Ljubljanu, Trst, čak i našu Pulu, pa preko Murskog Središća za Lendavu i dalje za Sloveniju i preko Kotoribe, dakle za Mađarsku. Dakle imamo mogućnost biti povezani sa cijelom Europom, a mi dakle ukidamo sve međunarodne pravce. Čuvanjem postojećih linija ujedno je i čuvanje radnih mjesta. No ukidanje pojedinih linija, naglasili su, samo je početak daljnjeg djelovanja HŽ-a u tom smjeru. Ništa bolja situacija nije ni s autobusnim prijevozom, objasnili su. Naime, Čakovec uopće nema linija koje bi ga direktno povezivale sa većim hrvatskim gradovima poput Zagreba, Osijeka, Rijeke, Zadra i Splita. Posebno je to izraženo u ovo teško gospodarsko doba kada ljudi u potrazi za poslom dnevno migriraju i u druge županije. Tako da se ovdje javlja problem mlađih generacija i svih koji imaju potrebu za javnim prijevozom. Kad i pronađemo radno mjesto koje ćemo u ovim teškim situacijama sve teže i teže pronalaziti lokalno, kako doći do tog radnog mjesta? Stoga se između ostaloga zalažu i za uvođenje direktnih linija, primjerice prema Zagrebu i to autocestom uz prihvatljivije cijene voznih karata. Bilo bi to jeftinije, ali i brže za više od sat vremena vožnje.